mjerama koje je vlada poduzimala kao antiinflacijske? Pa iskreno nisam očekivao da će ovako visoka inflacija biti u studenom. Jer doista, vidite, mi smo prije godinu dana u studenom imali najveću inflaciju za 2021. Čak 4,8%, što sa ovih 13,5% u ovoj godini kumulativno prelazi 19%. Dakle, u dvije godine 19% su porasle cijene službeno. Ako pitate građane, vjerojatno će njihov osjećaj, njihova percepcija biti još i puno, puno gora, u smislu da su cijene rasle i više od toga. Međutim, ono kad gledate koje su to komponente rasle, prije svega prehrana, samo u ovoj godini, dakle, skoro 20%. Odmah iza toga je stanovanje, plin, struja, komunalni, dakle, troškovi, što jasno govori da su na taj način najpogođenije, najsiromašnije skupine u našem društvu. Jer oni definitivno najveći dio svog dohotka troše upravo za te dvije komponente. I to je porazno što možemo primijetiti iz ovih podataka. Što se tiče ovog što ste pitali oko mjera, pa mjere u ovoj godini nisu bile tako loše. Dakle, bile su poprilično izdašne, međutim, one su kratkog vijeka. Znači, mi imamo situaciju da vam 31.3. iduće godine istječu sve mjere, sve subvencije, sve potpore, a vlada u proračunu za 2023. nije niti jednu kunu rezervirala za produljenje postojećih ili eventualno nove mjere. A ista ta vlada je projicirala da bi u idućoj godini imali još 6% poena inflaciju. Prema tome, kumulativno će to doći preko 25% u tri godine. Dakle, to je 25% manji realni dohodak, manja kupovna moć, koja je samo djelomično nadoknađena korekcijom minimalno, ja bih rekao, mirovina, premalom korekcijom plaća, premalom korekcijom socijalnih davanja. Evo, to je situacija u kojoj živimo. To je to.